Svaki početak je težak, a posebno stvarati jednu brigadu koja nije imala od materijalne baze gotovo ništa. Imali smo ljude, ali to je najveći kapital u jednom narodu i pri stvaranju vojske. Imali smo moral kao najvažniji element bojne sposobnosti jedne vojske. Te prve profesionalne brigade, koje su zvale se brigade ZNG, one su imale policijsko obilježje. Četvrta brigada imala je prvi ustroj 5 bojni. Nije imala gotovo ništa drugo, osim ti 5 pješački, i to pješački bojni. Prva je bila splitska bojna i trebala da se dislocira u prostor Splita. Druga bojna je bila dubrovačka. Treća bojna je bila imotska, četvrta šibenska i peta zadarska. Taj prvi ustroj trpio je odmah od početka neke varijacije, pa je zadarska bojna, rečeno, nema novaca dovoljno da se radi takva bojna, nego samo će ustrojiti jednu satniju. Nakon toga je otpala i šibenska i dubrovačka. Sam početak stvaranja prve bojne u Resniku bio je vrlo kompleksan u odnosu na to da su pripadnici te prve bojne u biti bili pripadnici prvih postrojbi jedinice specijalne namjene koje se obučavali u Lučkom Rakitiju, u specijalnoj postrojbi policijske uprave Splitsko-dalmatinske. Jel? Iz te prve bojne ojačana je četvrta bojna tada u Drnišu i druga bojna u Sinju sa po jednom satnjom, odnosno pratećim vodom. Prvi raspored četvrte brigade je bio tako da je druga bojna utemeljena u Sinju i oko Sinja. Ona je imala zadatak obrana Kijeva. Četvrta bojna je bila na Deriškom pravcu, na liniji Okraj i Sigarić. Trebam držati te položaje. A prva i treća bojna sa zapojništvom, sa mnom i sa ukupnim zapojništvom i logistikom, morali smo preuzeti zadaću upada u Kruševo. 30. na 31. 7.91. prva bojna četvrte brigade sa 7 ribarskih brodica ubačena je na područje Kruševa. Već treći dan trebalo je organizirati po zapovjedi zapojnika Jelića i oslobađanje jednog važnog brda, to je Kosmač brdo, iz razloga što nismo mogli logističku opremu vršiti po Kruševu. I ta akcija uspješno je izvedena i bila je to prva akcija četvrte gardijske brigade na području Kruševa. Nažalost, tu je i poginuo prvi pripadnik četvrte gardijske brigade, Nikola Đalto. Vod treće imotske bojne, jedan od učesnika prve napadačke akcije četvrte brigade, a i hrvatske vojske. Ujutro oko 6 sati oni pošli smo na Kosmač. Cijeli dan je neprijatelj pružao veliki otpor i tek poslije podne smo se gori na vrh popeli i zarobili smo minobaca 60 mm, 8 granata, što ispada dosta smiješno, osu i puškomitraljez. I to je, mislim, za moral tada u tom trenutku cijele postrojbe puno značilo. Nakon 46 dana i zaista po meni junačke borbe i pružanja otpora daleko nadmoćnijem neprijatelju, tijekom 11. i 12. rujna 1991. Oni su uspjeli probiti, ali ne naše položaje, već položaje specijalne policije iz Zadra i izbili su na Maslenički most. Kad su oni blokirali Maslenički most, mi više nismo imali logističku potporu koju smo dobijali iz Novigrada, brodovima, i temeljem zapovjedi nadređenih zapovjedništava mi smo se pripremili i počeli sa izvlačenjem naših snaga. Ta vijest je primljena ili zapovjed sa nekakvom nevjericom, 5-6 puta smo provjeravali, nismo vjerovali da se moramo povući, smo mislili da ćemo ostati tamo, da nas ne može niko vratiti, ne može nas gurnuti, ali ipak, gledaj, tako smo izišli i to je bilo, koliko ja znam, jedino prvo i posljednje povlačenje u Domovinskom ratu postrojbe.
Pored naših snaga, dakle 110 pripadnika 4. bojne 4. gardijske brigade, u Kijevu su bili pripadnici policije nešto aktivne, a nešto više pričuvne, uglavnom su to bili ljudi iz tog sela. Dakle, ukupno se to radilo otprilike od do 300 ljudi, međutim čak ni policajci nisu imali nikakvih protuoklopnih sredstava, imali su samo 15 tromblona. Dakle, obrana je bila, može se reći, potpuno sa naoružanjem, nepripremljena za takvu vrstu beskrupuloznog napada koju je predvodio tada manje poznati pukovnik Mladić. Pošto se već pripremala agresija na cijelu Hrvatsku pa i na ove prostore, početkom 8. mjeseca na kriznom štabu u Sinju bio je sljedeći dogovor. Da ja prihvatim prvi udar eventualnog napada na Vrliku, policija da kontrolira, ostvari kontrolu na pobunjeni Srbima u selu Otočić, to vam je selo između Vrlike i Sinja, a Zbor narodne garde, pričuvni sastav, da napadne vojara i da uzme naoružanje i naoruža jednu bojnu koja je već bila mobilizirana bez oružja. Napad na Vrliku je počeo u ranim jutarnjim satima 25.8.1991. godine i svog naoružanja. Od strane Jugo armije pobunjenih četnika, čak im je došlo u pomoć i avijacija. Mi smo izdržali dva dana, međutim, dobili smo informaciju da Otočić nije pod kontrolom policije, dobili smo informaciju da vojarne nisu zauzete, da bojna koja je bila mobilizirana nije naoružana i bio sam prisiljen da se povučem iz Vrlike da bi izbjegao okruženje. Ista priča se ponovila u Drnišu, nikakvih mogućnosti niste imali bez sredstava zadržati neprijatelja, a neprijatelj ima vrlo široku i osnovicu za kretanje, čitao Petrovo polje praktično jedan veći dio prohodno, tako da su izbili na Otavice, Kričke i prema Čikolinu mostu u Drnišu. Ostao je Zadar kao sljedeći cilj JNA, da izbije na more, da dobije i luku. Dakle, mogli su napadati Zadar sa svih pravaca. Time smo mi bili u vrlo, vrlo teškoj situaciji. Obrana Zadra bi trebala ući u anale vojne povijesti. Naših momaka, 300, plus 80 momaka iz te bojne specijalne policije, uspjeli smo obraniti grad Zadar. Uz neku podršku Zadrana, koji su uglavnom držali onaj drugi dio neprijateljskog kompleksa koji se nalazi nama iza leđa. U tome je posebnost te bitke, da smo se tukli naprijed, a imali smo kompleks iza leđa, ogroman kompleks. Oko 1000 neprijateljskih vojnika sa topništvom, treći dan čak i doveli su pomoć i ove rakete topovnjače. 300 momaka uspjelo je obraniti Zadar. Ove bunkere u suradnji sa mještanima Ploče i Dračevca nekoliko dana prije napada, glavnog napada, užurbano smo pripremili i postavili za obranu. Glavni napad počeo je 5.10. ujutro u 7 sati napadom zrakoplovstva. Nakon cjelodnevnih borbi, u jednom trenutku oni su probili našu obranu i ušli ovdje sa tenkovima i pješaštvom na područje Dračevca. Na brzinu sam organizirao protunapad od ostalih pripadnika prve bojne. Gardist Željko Vujić prve bojne je uništio ovaj tenk i jedan još onesposobio. Odbacili smo napad natrag. Području Čubrijana položaj je držala druga satnija. Prva satnija je bila u području Crnoga i treća u području Bokanjca. Od svega što smo imali naoružanje pješačko, potporu dva minobacača i veliko srce. Za tako nešto jedino je obrani se od takve snage najviše pridonijelo to srce i energija da se sačuva obrani Hrvatska u tom razdoblju. Dana 5. i 6. dani koji su bili odlučujuće bitke
Imali smo 26 ranjenih vojnika, gardista i 5 poginulih gardista. Zahvaljujući njima i ostalim pripadnicima 3. Imotske bojne, odnosno 4. Brigade Zbora Narodne garde u to razdoblju, sačuvan je ovaj dio Hrvatske i obranjen je grad Zadar. Nalazimo se na jednom od položaja 2. Satnije 3. Pješačke bojne, gdje smo imali 5.10. jak napad iz pravca Šepurina preko Bokanjca. Neprijateljski oklop je došao točno tu ispred bunkera i tuka je naše snage na bunkerima. I tom priliku nismo imali baš neka protoklopna sredstva da reagiramo. Jednostavno, trebalo je se snaći u momentu da smo nas trojica pripadnika zaobišli, kroz šumu se provukli, gdje smo bacili protoklopnu granatu na njihovo zapovjedno vozilo i tom prilikom smo zarobili vodnika i 2 njihova vojnika. Bilo je namjera spajanje snaga iz Šepurina sa snagama iz Zemunika, koji su taj dan cijeli dan napadali, ali nisu uspjeli probiti jer smo i mi uništili ta njihovo zapovjedno vozilo i nanijeli velike gubitke u materijalnom i ljudskom štetu. Već tada smo imali organiziranu službu prisluškivanja gdje smo praktički dolazili do bitnih informacija da bi znali što se događa, kako možemo intervenirati da se ljudi sklone i tako dalje, kako možemo, gdje moramo pojačati obranu na nekim mjestima i tako. Puno je značilo našim ljudima koji sa takvom tehnikom koju su spomenili i neispravnom i neobučenim ljudima gađaju neprijatelja, a imaju povratnu informaciju od neprijatelja direktno kroz naše slušalice i naše uši, da su pogođeni, da imaju gubitke, da se moraju povući. To je bilo strašno važno za moral naših ljudi. Angažiranje 4. brigade se proširuje od Zadarske bojišnice do Dubrovačke bojišnice. Svaki nedjelje u prosjeku 2 puta je trebalo, 2 puta tjedno slati ili na Stonsku bojišnicu ili na Dubrovačku bojišnicu. 4. brigada je tamo uputila ukupno u više navrata 6 vodova. Izgubila je nekoliko, 6-7 i 10 ljudi i mislim da je doprinijela dosta značajno obrani Dubrovnik. S ovog područja smo krenuli u obranu Dubrovnika. Kretali smo se s morem zato što su kopneni putevi bili zatvoreni. Prilikom ulaska u čamce izuvali smo čizme i svu tešku opremu sa sebe, jer je postojala ozbiljna mogućnost da budemo potopljeni. Nažalost, to se i dogodilo. 2 sata iza nas krenio je još jedan čamac sa petoricom pripadnika diverzantskog voda 4. gardijske brigade. Bili su presretani na moru od strane topovnjače Jugov vojske i potopljeni. Tijela petorice naših pripadnika i sam brod nikad nisu pronađeni. Zadaća samostalnog voda 4. gardijske brigade od 38 ljudi, ročnika iz bivše JNA, koji su prvi došli u obranu grada Dubrovnika, je organizirati osudnu obranu na crti Gradaci, Stringera i tvrđava Imperial Srđ. 11. mjesec 1991. godine 2. bojna 4. gardijske brigade je dobila zapovjed da ubaci jedan ojačan bod u grad Dubrovnik. Mi smo branili položaje s ustupa na takozvani Crni petak od magistrale do groblja u Sustipanu. Taj dan prvo nailazi zrakoplovstvo iz pravca mora koje se obrušava i raketira samu tvrđavu u više naleta. Nakon toga nastupa topništvo koje je nekakvih punih sat vremena gumenom projektila gađalo ovu tvrđavu. Osjećaj bio takav kao da se tlo i sama tvrđava trese, kao da će se sve srušiti. Pješaštvo koristi njihovu potporu, dolazi do same tvrđave ispred zapovjednog dijela. Tada se borba zapravo počinje voditi bombama. Nakon ovog napada bilo je više napada pješačkih, također topničkih, kojima su pokušavali ovladati ovom tvrđavom. U jednom trenutku neprijatelj je čak uspio ući u početne dijelove zidina tvrđave Imperial.
gdje se zapravo vodila bliska borba i nakon čega smo neprijatelja uspjeli izbaciti. Kroz čitavu, skoro čitavu 92. godinu, druga bojna 4. gardijske brigade, borbene aktivnosti uglavnom je izvodila u sastavu, dakle, postrojbi južnog bojišta. Prve aktivnosti koje je bojna izvodila na južnom bojištu bile su, znači, obrana šireg područja Čepikuća sa zadaćom odsudnom i upornom obranom braniti prometnicu doli Čepikuće, tako da se spriječi spajanje snaga protivnika koji su bili raspoređeni u to vrijeme u širem području Slanog i Gornje Trebinje. Druga samostalna satnija od samog osnivanja pridodata je južnom sektoru. Provodila je kako napadna i obrambena bojna djelovanja, tako i diverzantsko-izvidnička djelovanja. Na kraju mjeseca prosinca 1991. godine razbila je neprijateljsku izvidničko-diverzantsku grupu koja je harala na području Višnjice i brda Utrk. To je faza izbalansiranosti. Do polovine mjeseca travnja, kada smo stomili veliku ofanzivu protivnika pripremanu od nove godine. Bila je njihova zadaća da do 25. travnja odbace branitelje u dolinu Neretve i da oslobode Ploče. I mi smo toliko to efektno uradili da sam ja i svi ostali shvatili da sad nam predstoji napad, kontranapad. Ovdje dolazi do jednog momenta kada dolazi zapovjednika pokojni general Janko Bobetko, dovodi velike postrojbe ovdje, ujedinjuje ovdje par gardijskih brigada na ovom prostoru ovdje sa ostalim postrojbama Hrvatske vojske i isto se događa sa topništvom. Topništvo prvi put ovdje djeluje kao cjelina. Prvi put se može pokazati u pravom svom svjetlu. Prvi put ostvarujemo jaku koncentraciju vatre prema neprijatelju. U takvoj situaciji neprijatelj se definitivno ne snalazi, biva iznenađen. I ovdje sa ovih okolnih brda, od zaljeva Bistrne pa gore sve preko Hutova i Vinina do Stolova, počima povijesna prelomnica Domovinskog rata. Odnosno, mi prvi put dominiramo, prelazimo u napad, a neprijatelj se povlači prema nazad, odnosno prelazi u povlačenje. I to povlačenje neprijatelja traje baš ovdje sa ovih linija sve do Prevlake. Nakon postignuti uspjeha u napadnim djelovanjima na prostorima Hercegovine, postrojba 4. brigade i ostale postrojbe južnog bojišta su se pripremale za izvođenje deblokade, potpuno deblokade Dubrovnika. Zbog toga je zapovjednik južnog bojišta isplanirao akciju koja se zvala Tigar sa ciljem odbacivanja snaga neprijatelja sa svih brda oko Dubrovnika i radi komunikacije i ulaska normalnog života u Dubrovnik. Zapovjedništvo nad 4. brigadom Zbora narodne garde, ili bolje rečeno kad sam preuzeo zapovijedanje brigadom, bilo je početkom lipnja 1992. godine. Ja kao zapovjednik brigade sam shvatio da tako složenu zadaću će biti jako teško provesti i izvršiti ukoliko se ne okupe sve postrojbe brigade. Najizazovnije je svakako bilo osvajanje Vlaštice. To je jedan težak teren gdje dominira Vlaštica sa preko 900 metara nadmorske visine, gdje smo onda imali zapravo vrlo složenu zadaću. Tu noć po dobijanju zapovjedi 30. na 1.7. gotovo je bilo u 5. ujutru. Ono što mi ni dan danas nije jasno posle svih ovih godina, kako smo sve to uspjeli napraviti tu jednu noć. Od 10 sati uveče do ujutru do 5 smo trebali biti spremni za gotovost. Mi smo cijelu noć uvlačili kolone topničkih oruđa, Weberova, pratećih vozila, niz ovu jednu jedinu komunikaciju koja se nalazi ovdje, koja povezuje, znači, ovo ovdje selo i dole Mokošicu. Pred očima neprijatelja, koji je bio već tada na Golubovu kamenu i svim okolnim brdima, mi smo cijelu noć kolone vozila uvlačili, da nije došlo do zastoja, do zakrčenja, do bilo čega, da se bilo šta od toga dogodilo, cijelo topništvo bi ostalo na cesti i bilo bi laka meta za neprijatelja. Ne bi ni stigli do mjesta odakle trebamo izvršiti zadaću. Definitivno tu noć smo imali sreće, tu noć smo imali hrabrosti, tu noć smo imali spretnosti
I mislim, tu noć je Bog definitivno bio Hrvat i na našoj strani. Vlašica je bila dominantno brdo iznad Dubrovnika, koje je dominiralo cijelim područjem, s kojega je neprijatelj kontrolirao svake pokrete naših snaga i komunikacijom od Mokošice prema Dubrovniku. Negdje oko 4 sata, nakon zauzimanja Markasin brda, koje se nalazi u podnožju same Vlaštice, prilikom spuštanja niz padinu tog brda i uočavanja neprijatelja, nas sami, zasuli su nas sa jednom jakom artiljerijskom i tenkovskom paljbom. Tom prilikom dolazi do pogibije našeg zapovjednika Mate Vučka, a od krhotina ostalih granata stradavam ja, stradava Milan Klarić i ostajemo na tom području. U blizini smo mogli osjetiti dah, govor četnika, ali ostali smo tu i nismo gubili nadu u nijednom trenutku da će naši prijatelji doći po nas, što je doista se dogodilo. Naše samo izvlačenje trajalo je 26 sati. Vratili smo se po grupu koju smo vodili i izvršili napad, normalno uz topničku potporu koja nam je davala bitnica 120. Samu Čuku smo osvojili vrlo brzo. Vrlo brzo, u nekih 20 minuta je trajala borba. Ali poslije same osvajanja Čuke uslijedili su problemi, jer je Vlaštica brdo koja dominira na svim područjem okolo. Tako su i nas vidjeli da smo na tom brdu. I onda su pucali iz svega raspoloživog. Inače, brdo cijelo mirisalo na kamen, na barut, dim i tako dalje. U noći tog dana se vidjelo povlačenje četnika sa Vlaštice, znači kolone, auta i tako dalje. Najzanimljivije iz tog razdoblja je sama borba za Golubov kamen, gdje su naše snage, treće bojne, cijeli dan vodile žestoke borbe za tu dominantnu kotu, gdje smo imali 2 poginula pripadnika, nanijeli smo i neprijatelju značajne gubitke, jedan dio njih poslije smo i zarobili, koji su normalno po svim pravilima ratovanja, ženevskim konvencijama sprovedeni u našu pozadinu. Taj Golubov kamen je zanimljiv jer je vrlo nezgodan u vojničkom smislu za osvajanje. Već nekoliko postrojbi Hrvatske vojske prije nas je pokušalo ovladati tim prostorom. Eto, nama je uspjelo to za rukom, ponosni smo na to. Moji položaji su bili livo od Golubova kamena na predjelu Kokotove glave. Isto su se žestoke bitke vodile tu i zauzeli smo Kokotovu glavu. Isto smo imali ranjeni, sam sam bio ranjen i tako da smo uspjeli to zadržati, ali kažem uz nadljudske napore i velike žrtve. Nakon što je završila operacija oslobađanja juga Hrvatske, uslijedilo je jedno kratko vrijeme koje smo dobili za preustroj brigade. Brigada je dobila novi naziv, postala je 4. gardijska motorizirana brigada, trebala je naravno u skladu sa svojim nazivom dobiti i drugačiju strukturu i opremu. Najizazovnije je bilo, to moram zaista ovom prigodom reći, preustrojiti dosadašnjih 5 bojni u 3 bojne. Brigada je bez predaha i bez odmora i bez one klasične popune, jer poznato je da dolazi do stradanja u smislu pogibija, ranjavanja i morate uvijek imati mogućnost popune postrojbe, krenula u operaciju na jugu. Jednako tako kako je ta operacija završila na jugu, u samom procesu preustroja dobili smo zadaću da se pripremimo za kasnije operaciju Maslenica. Tu smo prvi put primijenili jednu taktiku ubacivanja izvidničke satnije, čisto, ja bih rekao, školskim uvjetima. Je satnija bila ubačena jedno 15 km ispred fronta
i onda su ostale postrojbe imale zadaću se u tijeku operacije spojiti s njome i mi smo to uspješno napravili. 21. na 22. siječnja 93. godine posjeli smo položaje u području Radovina, Alića i Lovinca, te smo ujutro u 7:05 započeli sa topničkom pripremom koja je trajala 10 minuta, neutralizirajući prvu crtu protivničkih snaga i omogućili smo na taj način podilaženje naših snaga prednjeg kraja. Tijekom same operacije morali smo intenzivnim manevrom i paljbom osiguravati naše prednje snage, jer dinamika samih aktivnosti je bila jako intenzivna i promjenjiva. Izvidnička satnija je prije same akcije Maslenice nekih desetak dana bila dovedena na ove prostore da bi izvidila i pripremila teren za kompletnu brigadu, jer se pripremao taj napad. Za sami zadatak izvidničke satnije, znači u pokretanju 21. bija je da se putem prema Novigradu riješi jedan punkt i da se osigura ulazak ostalih postrojbi sa desne strane. Jedan dio satnije je već u 7:30 sati bio na Novigradskom groblju, dok je drugi dio satnije bio zaustavljen na jednom punktu tu gdje je jedna desetina branila samu cestu prema Novigradu. Ali satnija to uspješno obavila i spojili su se na Novigradskom groblju. U ranijim izviđanjima utvrdili smo da ovu neprijateljsku utvrdu koja dominira cijelim ovim krajem brani 30-ak odlično naoružanih neprijateljskih vojnika. U noći 21. na 22. siječnja dva voda 2. pješačke bojne 4. gardijske brigade ulaze u ovo područje. Rano ujutro napadamo na ove položaje i nakon par sati borbe uz nevjerojatnu preciznost naše topničke bitnice i iznimnu hrabrost naših pješaka osvajamo ovo mjesto. Akcija Maslenica je prvo borbeno djelovanje 4. gardijske brigade u kojoj je bila uključena novoosnovana oklopno mehanizirana bojna pod zapovjedništvom generala Andrija Matijaša Pauka, koji je postao legendom već kao zapovjednik 2. samostalne satnije. Sama hodnja koju je oklopna bojna izvršila iz vojarne Šepurine do očekujućeg rajona izgledala je zastrašujuće kada je zabrujalo oko 30 tenkova i borbenih vozila pješaštva. 22.1. zajedno sa 3. bojnom namjenski organizirane snage oklopne bojne djelovali su na pravcu Zeleni hrast, Islam Latinski, Islam Grčki. Naše snage su izvršile napadno djelovanje iz pravca sela Alići, sela Gregurice i već u prvom danu smo oslobodili Zeleni hrast, Islam Latinski, Islam Grčki. Tijekom popodneva uslijedio je jaki kontraudar iz pravca Smilčića. Imali smo određenih gubitaka, dakle uništen je jedan tenk, jedan je bio oštećen, tako da smo se tijekom večeri morali povući upravo tu u kvotu pogradno i organizirati obranu. U ovoj akciji je izrazito bilo teško jer smo već prvog dana imali nekih 15 ranjenika, 3 poginulih samim tim da smo počeli akciju. Akcija se uvijek počinje ne znajući, vi dolazite taj prvi dan, obično znate za akciju večer prije. Počelo je sa prvim ranjavanjem, prva ozljeda je već bila u minskom polju. Međutim, tijekom dana sljedeće ranjavanje već je bilo od potezne mine, iza toga je već bio poginuli, a nedugo nakon toga i sami smo upali u zasjedu. Dok smo mi pokušavali te ranjenike staviti u auto u tom trenutku, ne da je bio jedan ranjenik, nego su se stvorila na jedan put 3 ranjenika. Nakon što smo spasili te ranjenike i dalje smo nastavljali, dalje smo dolazili, znači sve skupa jedno 15 ranjenika toga dana, šta nekih zapaljenih tenkista, šta različitih vrsta ozljeda, ali pobjeda je tu iza nas. U biti svako ranjavanje bilo kojeg pripadnika bi vam palo teško. A najgore od svega bi bilo što bi se mi svi zvali nadimcima. Imali smo momka koji je sa 23 godine stao na paštetu i ostao je bez stopala.
Ja sam ga poznavala samo pod nadimkom. Nisam mu se mogla sjetiti imena i bilo je jako teško izvući njega i ostale ranjene. I kad smo došli u Zadarsku bolnicu, sestra me je napala kako ja njemu ne znam pravo ime i prezime. Nije uopće shvaćala u tom momentu da sam ja to momko 23 godine, da sam ga pitala, izvini Rico, a kako je tebi pravo ime i prezime, da bi on totalno potonio. Nakon Maslenice, to je gotovo, znači više, moglo bi se reći više od godinu i nešto dana, brigada je bila stalno u operacijama. Nije bilo predaha, nije bilo odmora. I ja sam nekako zatražio i dobio dopuštenje od nadređenih da barem prvi put postrojimo brigadu. I evo, to mi je bilo drago da sam uspio postrojiti brigadu jednom u našoj vojarni u Dračevcu. Opet zapravo nismo bili svi, ali većina je bila postrojba i to mi je ovako jedan posebno drag doživljaj gdje smo imali mogućnost vidjeti sve naše vojnike i dočasnike i časnike. Meni je bila prva zadaća na neki način, kad sam preuzeo 4. gardijsku brigadu, napraviti jedan dobar tim. Ključna stvar je bila da je treba taj gardista iz 91. godine, znači on je treba biti transformiran u vojnika. Ja sam znao da nas čekaju velike borbe vezano za vraćanje prostora koji su bili okupirani. Prva stvar nam je bila popuniti brigadu. I onda smo mi tada napravili jednu veliku kampanju po čitavoj Dalmaciji. Dosta nam je tada u toj kampanji pristupilo gardista što iz pričuvnih brigada, što znači iz ročnih postrojbi. I onda je nama bila zadaća ti ljude koji su pristupili u tim kampovima napraviti jednu dobru obuku i selekciju. To su bile teške obuke. Kad su oni završavali to, bila je hodnja po 40 km sa ratnom spremom i vrhunac svega je bilo da su oni, znači, tom hodnjom dolazili na Dračevac. Mi smo u Dračevcu prije toga već napravili kapelu, znači u spomen na naše prijatelje koji su dali najviše što su mogli dati, dali su svoje živote. I sada pred tom kapelom ti ljudi koji su završili obuku su polagali prisegu. I onda, nakon toga svega, dobivao je crvenu beretku. U tom dijelu je general Gotovina nama strašno puno pomagao. On je bio profesionalac, on je maksimalno isto uvijek inzistirao na edukaciji, inzistirao na stezi, inzistirao na odgovornosti. Meni kao tada mladom čovjeku, njegovo znanje, njegova prisutnost ulijevala je samopouzdanje i drago mi je da sam bio u timu skupa sa generalom Gotovinom, od koga sam jako puno i naučio. Mi smo se kao brigada, znači, popeli u 11. mjesecu 94. iznad Sinja na Dinaru. Vrlo je teško zapovijedati bez osobnog primjera. Znači, znači ne možete vi nekoga pozivati u rizičnu situaciju da nešto napravi, da nešto učini, a s druge strane vi ne pokazati jednaku dozu volje da rizikirate vlastiti život. Vrijednost 4. brigade su, vjerujte mi, ljudi. Inženjerija 4. gardijske brigade prije svega imala jednu najtežu i najsloženiju zadaću, osigurati prohodnost na planinskom masivu Dinara. Sama pomisao da se sve to trebalo odvijati u jednim teškim klimatskim uvjetima gdje su bile ogromne količine snijega, gdje se trebalo stvoriti prostor da bi se naš oklop mogao izići na Dinaru. Moram reći da je inženjerija 4. gardijske brigade svoju zadaću je izvršila u potpunosti i na divno, skaren na zadovoljstvo sviju nas, prije svega zahvaljujući radom tih ljudi, mi smo uspjeli osigurati da iziđe naš oklop na iznad 1400 metara nadmorske visine. Sjećajući se probijanja putova i cesta na planini Dinari, mogu slobodno kazati da su to više od 100 km da bi prolaz naših snaga bio nesmetan. U to vrijeme načelnik stožera, odnosno zapovjednik brigade, je bio gospodin Andrija Matija Špauk, jer je mijenjao zapovjednika Damira Krstičevića koji je bio
ranjen i prestojala je nova borbena zadaća iz sela Sajkovića preuzeti povoljnije borbene položaje prema Ninkovićima i Crnom Lugu. Moja zadaća je bila onda kao zapovjednik voda sa vodom ući 4 km u dubinu i izvršiti napad sa boka. I kad izvršimo mi napad s boka sa vodom, da unesemo pometnju u neprijateljske redove, onda ide frontalni napad ostatka bojne. Sjećam se vrlo dobro, bila je zima. U 4 sata ujutra smo se pripremili i ušli smo. Uveli su nas kamišari. Ovdje je domicilno stanovništvo iz Rujana. Bilo je pa sigurno minus 20, no, ali ljudi su bili spremni, obučeni i opremljeni. Ja sam kao zapovjednik satnije trebao stvoriti borbene grupe i zauzeti te položaje. Rečeno nam je da to moramo odraditi kako god znamo. Kad smo krenuli na te četničke položaje, jedan moj vojnik, zapovjednik prvoga voda bio je ranjen, onda sam bio odmah zatim i ja ranjen. Zapovjedništvo je preuzeo dozapovjednik Kučar i oni su izvršili tu borbenu akciju do kraja. U to su krenuli tenkovi, ali i došli smo, nakon jednog sata vremena, došli smo do njihovu prednju crtu, ušli u dodir s neprijateljem i odbacili, znači, neprijatelja koji je od tada nastavio bezglavo bježanje. Surađivali smo sa dosta, znači, pričuvnih brigada u okviru zbornog područja Split i surađivali smo i sa 7. gardijskom brigadom. I pogledajte kako je to bilo na Dinari. Znači, mi i 7. smo se stalno mijenjali. Znači, mi smo položaje uzimali, iza toga je dolazila 7. gardijska brigada i preuzimala je položaje. I otprilike mi smo malo iza toga bili na odmoru. Međutim, 7. Nije željela predati položaje koje smo mi preuzeli, nego je svak želio pomaknuti crtu. Tako da, onda opet, kad smo mi od 7. preuzeli položaj, mi smo isto želili otići korak više. Znači, taj korak više nas je tjerao, ono što smo rekli, takmičenje, ta jedna pozitivna priča nas je tjerala. I tako da smo mi korak po korak, operacija, ne znam, iza toga skok 1, skok 2, došli smo do ljeta. Mi smo već bili blizu Knina. Početkom travnja mjeseca 7. gardijska brigada izvela jedan taktički pomak u akciji zvanom skok 1, gdje su uzeli bolje pozicije za kontroliranje samoga prostora Livanjskog polja prema Šator planini, ali i sa ovoga dijela Cetinskog kraja. Znači, uzeli su određene taktičke boje pozicije. Na tim pozicijama se ostalo do početka lipnja 1995. godine, kada 4. brigada ponovo poduzima akciju pod nazivom Skok 2. U toj akciji prva pješačka bojna, koja je bila na prostoru Dinare, zauzela je dominantne pozicije na planini Dinari, što je omogućilo pokret i manevar naših snaga kroz Livanjsko polje, naše druge i treće pješačke bojne i dakako oklopne bojne. A u samoj operaciji Skok 2 korišteni su i oklop na 1700 do 1800 metara nadmorske visine, jer mislim da je to u povijesti prvi put na toj nadmorskoj visini da je korištene su oklopne snage, što je bio jedan značajan faktor iznenađenja. I gdje smo mi izvršili jedan brzi prodor i brzi pomak, tako da smo razbijajući njihove snage na Dinarskom masivu omogućili i brz prodor manevarskih snaga koje su kretale se na manevarskom prostoru Livanjskog polja. Moja osobna zadaća je bila presjeći komunikaciju u selu Peulje. Tada smo u samoj akciji prošli kroz Minsko polje, osvojili njihove položaje, znači na Dinari, i na bunkerima smo zarobili dvije rakete. Tim raketama i onim raketama koje smo nosili smo napali njih u području sela Peulje. Ovo je četnički kamion kojega smo zarobili i ja mislim da se nam služi da još dođemo do Grahova. Samo uzimanje Grahova i Glamoča, to je bilo jako teško. To nije bilo lako, to su bili gradovi. Iza toga mi smo malo krenuli iz Grahova i dečki su naši iz izvidničke satnije zarobili 5-6 pripadnika vojske
Krajine. Oni su krenuli prema Grahovu, nisu bili uopće svjesni da je Grahovo uzeto. Na neki način nisu mogli vjerovati da je hrvatska vojska u spremnosti, da je sposobna uzeti Grahovo. Prije samo otpočinje operacije Oluja, na večer zatraženo je da pripadnici inženjerijske satnije 4. gardijske brigade probiju cestu i da iziđemo na crvenu zemlju. Tu nikada nije postojala cesta. Bilo je postavljeno pitanje da li će to do ujutro biti gotovo. Moram reći da su pripadnici inženjerijske satnije 4. gardijske brigade doslovno rečeno do samog jutra probijali cestu i bili smo spremni za otpočinje operacije Oluja. Naš oklop je nakon toga imao mogućnost razviti se onako kako je bilo zamišljeno po pravcima. U ranim jutarnjim satima ja kao zapovjednik druge pješačke bojne dobio sam zadaću da razbije neprijatelje na pravcu Crvena zemlja Plješevica, te ovladam selom Golubići sa zadaćom da osiguram nesmetan bok u vođenju našim snagama 1. i 3. pješačkoj bojnoj. Moja pješačka bojna bila je ojačana sa izvidničkom satnijom brigade i sa jednom tenkovskom satnijom. Mi smo zadaću našu uspješno odradili. Žešći otpor je bio na području Crvene zemlje tim u samom selu Golubić, gdje su moja tri pripadnika istradala u sukobu sa neprijateljem. Sam dolazak i ulazak u Knin, ispuštanje sa prostora Dinare preko Plješivice do samoga Knina, za prvu pješačku bojnu nije predstavljao nekakav značajan vojnički otpor jer zaista nije bilo organizirane prave obrane. Za ostale male borbene skupine njihovi su vrlo brzo neutralizirane. Praktički mi smo 5. i 8. već oko 10 sati bili u samom centru grada Knina. Čim je akcija krenila, mi smo skoro već taj isti dan mogli biti u Kninu. Sačekali smo i onda smo sutradan skupa sa 7. gardijskom brigadom ušli u Knin i oslobodili taj kraljevski grad i dalje nastavili oslobađanje naših krajeva koji su bili okupirani. Po tom splitskom sporazumu mi smo imali ove obaveze za odraditi. Te operacije smo isto vrlo kratko smo dolazili u taj prostor, izviđali smo šta trebamo sve odraditi, pripremali smo opet zapovjedi na terenu, kako da te aktivnosti odradimo, da sačuvamo ljude. Odradili smo tu zadaću i maestrala u 2 dana, jedan dan smo došli, drugi dan odradili, treći dan se već izvukli prema Splitu. Druga satija, druge bojne, imala je zadaću da s Turske Kose krene napad prema Mliništu. U tom kretanju naišli smo na prijatelja, bila je žestoka borba, bilo je prsa u prsa. Imali smo jednog pokojnog pripadnika koji je poginio u toj borbi, Damir Celević. Krenuli smo u Klin i napredovali smo dalje. Ponovo smo naišli brzinom kretnje, smo prošli brže od očekivanog i ponovo smo naišli na žestoku borbu s neprijateljem. Tu smo i nanijeli velike gubitke i tako je satnija napravila proboj prema Mliništima i tu smo stali. Važno je bilo zauzeti pravac da neprijatelj ne može se izvući, da se ne može ponovo pregrupirati, da naše snage s bokova mogu doći i da bi se moglo napraviti prema Šipovu dalje. U akciji Maestral 3. satnija 1. bojne dobila je zadaću na glavnom smjeru napada da osvoji brdo Jerebnjak. Snage pješačke satnije su tako reći iznenadile neprijatelja da smo došli na prednju crtu, oni nisu očekivali i tu smo se tako reći pomišali sa njima. Nakon toga je bila strašna bižanija njih, gdje smo čak i njihove topove okrenuli, PZO topove prema njima. Tako smo odradili zadaću južnog poteza, jedan dan smo došli, drugi dan odradili. Vrlo kratko smo imali vremena za odmor od prošle operacije. Intenzivno smo se pripremili i krenuli sa zadaćom da ovladamo sa hidroelektranom Jajce i ovladati sa dominantnim pozicijama za nastavak operacije i komunikacije prema Banja Luci i Ključu. Spustili smo se u selo Podrašnica i neočekivano iz svih, da kažem, rupa neprijateljski svojnici izlazili, tako da je došlo do jednog sraza,
na 10 metara, znači, dolazilo je do borbe sa neprijateljem i u toj borbi je poginuo zapovjednik Matijaš. Bez obzira na to, nastavili smo i ovladali smo tom komunikacijom. Pa evo sad još se naježim kad se sitim toga jutra. Te moći, te snage 4. gardijske brigade Hrvatske vojske, mislim, nemoguće je to riječima opisati, nemoguće taj adrenalin koji je u tome trenutku, tog jutra kad smo se probudili, kad smo krenuli u napad, uz lagano napredovanje mi smo došli na malu manjaču i to je bila zadnja operacija Hrvatske vojske. Negdje oko ponoći dobili smo zapovjed da nam dolazi smjena, da je rat gotov, počelo se šuškati, ono, nije nam bilo, nismo vjerovali da je rat gotov, međutim, sutra ujutro smo se vratili u matičnu postrojbu i zbilja rat je tad završio. Južni potez ostaće u mom sjećanju po tome što je to bila zadnja operacija Hrvatske vojske, što je 4. gardijska brigada završila tu operaciju, završila Domovinski rat, da nije izgubila niti jednu bitku. A poseban ponos na pripadnike 4. brigade, s obzirom na veličinu i obim operacije, područje koje je oslobođeno, da niti jedan jedini civil nije poginio, to vam mogu garantirati svojom čašću i svojim životom. Međutim, taj drugi dan u operaciji nam je poginija general Matijaš, koji je legenda, junak Domovinskog rata, čovjek koji je od početka u brigadi, koji je prošao sve razine zapovijedanja, čovjek koji je meni bio ko otac, čovjek od koga sam puno naučio, odlično smo surađivali, on je uvijek bio svim tim operacijama na jednom smjeru, ja sam bio na drugom smjeru. On je itekako zaslužan da je brigada čitavo vrijeme bila pobjednička. On je itekako zaslužan za razvoj oklopništva u 4. brigadi, po kom je 4. brigada bila prepoznatljiva. Tako da smo iza toga i brigadi dali ime jednoglasno po tom čovjeku, kojega su svi skupa od milja zvali Pauk, tako da je iza toga brigada je dobila naziv Pauk, odnosno Pauc. Hrabro i uspravno je Pauk u borbi za slobodu svoga naroda jedan od najvećih legendi Domovinskog rata. Njegova hrabrost i odvažnost, te svekoliki doprinos Domovinskom ratu, prešla je okvire postrojbe kojoj je pripadao. Samozatajnost i profesionalnost generala Matijaša pri izvršenju i najsloženijih borbenih zadaća oličenje je dobrote i ljubavi prema svojoj domovini i svome narodu. Kao iskusni i školovani vojnik, neumorno je prenosio svoja znanja svim gardistima, držeći da je izobrazba jedan najbitniji čimbenik u stvaranju i jačanju Hrvatske vojske, koja je i njegovim nemjerljivim doprinosom postala to što jest nesalomljiva i visoko cijenjena oružana sila u ovom dijelu Europe. Prošao je sva bojišta sa svojom legendarnom 4. gardijskom brigadom. Nižući pobjedu za pobjedom, vrhunac svog ratnog umijeća general Matijaš pokazuje u sjajno izvedenim akcijama kao što su zima 94, ljeto 95, Oluji, Maestralu i Južnom potezu. Ljudi, časnici, zapovjednici, pedje djelatnici koji su vodili svoje postrojbe, ti su ljudi stradali, izginuli. Nakon Domovinskog rata 4. gardijska brigada kao i ostatak oružanih snaga je radio preustroj sa ratnog ustroja na Minodomski. U tom vremenu se zbrinjavao ratni kadar, no paralelno smo i popunjavali se sa, vršili pomlađivanje i popunjavali se sa mladim kadrom. U tom procesu izdvajanja ni jednom trenutku nismo zapostavili obuku i ta obuka je bila vrlo izazovna, često vrlo i zahtjevna. Osim vojničkih zadaća, pripremali smo se i za netradicionalne zadaće poput gašenja velikih šumskih požara. A u prostoru vojničkih zadaća smo dobili jednu tešku zadaću koja nije nimalo lagana bila, a to je da od vojnika ratnika 4. gardijske brigade napravimo vojnika čuvara svjetskog mira. U
ljeto, odnosno u proljeće 2007. godine smo uputili prvu organiziranu namjensku organizaciju 4. gardijske brigade u prostor misije ISAF. Iako moram istaknuti da smo i do tada imali u prostoru međunarodnih misija i Ujedinjenih naroda, a i misije ISAF, pripadnika 4. gardijske brigade, no oni su odlazili do tada u pojedinačnim slučajevima. Također te iste godine, 2007. godine, u proljeće smo skupa sa 1. gardijskom brigadom, 2. gardijskom brigadom te bivšom 9. gardijskom brigadom otpočeli proces ustrojavanja današnje postrojbe gardijske motorizirane brigade. Danas u gardijskoj motoriziranoj brigadi čuvar tradicije 4. gardijske brigade, da to tako nazovem, je 2. motorizirana bojna pauci. 2. motorizirana bojna pauci je sa ostalim postrojbama također angažirana i danas na mnogim međunarodnim vojnim vježbama. Prošili smo svoje međunarodne aktivnosti pa sudjelujemo i u misijama Ujedinjenih naroda, a ono što želim posebno istaknuti, to je i postrojba koja u ovom trenutku je u potpunosti po pitanju obuke, opremanja, obučavanja, zapovijedanja, kompatibilna svim zahtjevanim NATO standardima. 4. gardijska brigada ima 193 poginula, 5 nestali, 1680 ranjenih i ozlijeđenih pripadnika. Najteži dio je bilo doći obavijestiti obitelji poginulih da im je sin poginio. Mi ćemo nastaviti tradiciju oružanih snagama i dalje skrbiti od ljudima koji su bili u Domovinskom ratu. Kad je se stvarao hrvatski vojnik i oslobađala hrvatska država, eto ja sam imao sreću, nisam nosio pušku na ramenu, već je bila kamera pored mene. I uistinu, od samih tih početaka pa do onih trenutaka kad su oni bili tako jaki, ja sam uživa biti u prostoru i biti svjedok tog vremena. Jer svi ovi momci koje ste vi snimali u ovom dokumentarcu i svih ovih tjedan dana, to su zaista bili pravi ratnici, pravi domoljubi. Svakog prvog petka u mjesecu skupimo se ovdje na ovom mjestu, nama svetom mjestu. Na svetoj misi mi se sjetimo svih naših poginulih pripadnika. U stvaranju Republike Hrvatske oni su najviše dali svoje živote. Mi nećemo zaboraviti njihovu žrtvu.